na izjavu kaže Brk da se treba boriti protiv demagoga. Ja ne znam kako će se on boriti protiv samoga sebe, to malo mi je zanimljiva konstatacija. Ako itko demagog trenutno na političkoj sceni, ako itko onaj tko pokušava podvaliti određene informacije, onda je to predsjednik vlade. Iz razloga što, unatoč tome što cijela trenutno stvarnost oko nas vrvi korupcijskim aferama, on ne vidi apsolutno nikakav problem. Tko je demagog? Tko pokušava prodati priču da je Hrvatska jedna sretna, stabilna, sigurna država u kojoj cvjeta cvijeće u naše preduzeće? To je demagog. To je u ovom trenutku predsjednik vlade. Ja ne kažem da je u Hrvatskoj gore nego što je bilo prije 30 godina. Ali ono što mogu tvrditi, niti blizu nismo postigli ono što možemo postići, upravo zbog afera. I danas živi 20% građana u Hrvatskoj u siromaštvu ili na rubu siromaštva, po Državnom zavodu za statistiku. A glavni demagog govori da nam je super. Pa ne znam kako će se boriti protiv samog sebe.